se sultana Sulejmane ama. Srdačan pozdrav cijenjeni gledatelji iz Kraljevića, jedne od mjesnih zajednica općine Sapna. Da li stanovništvo ovdje živi kako to sam naziv naselja i mjesne zajednice kaže kao Kraljevi, saznaćemo u ovosedmičnom izdanju emisije. Ostala je ta neka priča u isti nekih davnih vremena da se ovdje lijepo živjelo, da su ljudi bili uvijek dobri, gostoljubivi. Kad su dolazili na te pilave, na to ašikovanje, oni su pričali kako oni fino žive ko Kraljevi. I tako žive ko Kraljevi, žive ko Kraljevi. I ostalo je da su i cure zvale Kraljević i tako je to izgleda. I naselje dobilo ime.